Ako imate zaštopan sudoper, onda je ovo prava stvar za vas. Jeste li ikada razmislili o mogućnosti da upotrijebite ovaj prah za čišćenje odvoda? Ovaj prašak ima sposobnost brzo očistiti i razbiti začepljenja u odvodnoj cijevi. Kao što možete primijetiti, često se u odvodima nakupljaju ostaci hrane i masnoće. Nastavite li koristiti odvod bez čišćenja, moguće je da će se cijev potpuno začepiti. U ovom videu ću vam pokazati izuzetno jednostavan način kako to riješiti. Ne morate rastavljati odvodnu cijev, niti angažirati profesionalnog vodoinstalatera. Možete to jednostavno obaviti sami. Prvo pripremite ovaj prah koji svi imamo kod kuće. Radi se o deterdžentu za pranje rublja. Potrebno vam je oko pola šalice ili u slučaju da je vaš kuhinski odvod nije čišćen duže vremena, možete koristiti nešto više. Kada imate prah pripremljen, prvo pustite malo vode u sudoper i zatim skinite filter sudopera i istresite prašak po cijelom odvodu. Na kraju vratite poklopac filtera. Sada napunite sudoper sa vrelom vodom. Prašak za rublje ima izvanrednu sposobnost otapanja masnoće, stoga je korištenje vruće vode važno. Ovaj korak će omogućiti da se masnoća unutar cijevi rastopi i očisti smeće. Kada se sudoper napunio vrućom vodom, možete pažljivo otvoriti poklopac. Molim vas, budite oprezni kako se ne bi opekli vrućom vodom. Sada će vruća voda uz pomoć praška djelovati na odvod. Tijekom ovog procesa pritisak vruće vode će učinkovito ukloniti otopljeni sediment. Da biste osigurali potpuno čistu odvodnu cijev, preporučuje se ispiranje vrućom vodom tijekom 2-3 minute. To će temeljito očistiti čitavu kanalizaciju. Ovaj korak možete ponoviti s vremena na vrijeme, na primjer jednom mjesečno. Na taj način ćete osigurati da vaša kanalizacija uvijek bude čista i odčepljena, te nećete morati brinuti o začepljenim cijevima. Dragi prijatelji, ako vam je video bio koristan, bilo bi mi drago da ga podijelite s prijateljima i pretplatite se na naš kanal. Hvala vam puno. Pozdrav!